i voda. Električni bicikli mogli bi obilježiti već ovu turističku sezonu na Kvarnerskim otocima. Tu zamisao već dulje vrijeme razvija udruga Moj otok Krk, koja električnim biciklima želi povezivati primjerice otoke Krk i Cres i tako uz ekologiju pridonijeti i turističkoj ponudi. Prvenstveno smo se vodili s time da uvedemo neku e-mobilnost, u stvari da bude ekološka, da ne bude zagađivač, da bude mira i tišine po plažama, da se ne smrdi, da ljudi mogu otići recimo na izlet negdje gdje je uzbrdica veća, da jednostavno populacija koja je došla u neku dob da više ne može puno pedalirati, da ima jednu pomoć ovako na električnim biciklama. Elektromobilnost je već prisutna na Krku. Tamošnja komunalna tvrtka Ponikve lani je uz pomoć Fonda za energetsku učinkovitost nabavila 11 elektromobila za potrebe tvrtke i otočnih gradova i općina. Izgrađeno je i 11 punionica za električna vozila namijenjenih turistima. Samo za možda ilustraciju, svaki 100 km pređenih sa elektromobilom košta 7 kuna. Troškovi održavanju su bitno niži nego kod ovih ostalih itd. I nastojat ćemo u budućnosti da taj vozni park povećamo što bude više moguće. Kako otok Krk ostvaruje trećinu turističkog prometa na Kvarneru, elektromobilnost bi smanjila velik problem onečišćenja iz transporta, tvrde ekolozi. Ono što je pitanje za nas svugdje u Hrvatskoj i da li će to biti proces pod kontrolom lokalne zajednice, jer će lokalni ljudi imati benefite kako u instalaciji, tako i u korištenju, komercijalnom korištenju, ili ćemo imati neokolonializam kao što je na vjetroelektranama. A nama je kao udruzi vrlo bitno recimo te bicikle koje ćemo plasirati na otoke i bilo gdje drugdje, da njihovi dijelovi ne završavaju kao otpad more, akumulator koji je dosta štetan, da za povrat akumulatora dobiju barem 25% popusta, onda isto tako gume da ne završavaju u moru. Sve to moramo nekako na neki način organizirati da se to ne dešava. Projekt elektromobilnosti ima potporu svih na otoku Krku, što ne čudi, budući da je Zlatni otok već prepoznat po zbrinjavanju otpada, po čemu je jedan od najuspješnijih u Hrvatskoj.